Zimski merkato bliži se kraju, traje do ponedjeljka, što ujedno znači da Cibalija ima još sasvim malo manevarskog prostora za jačanje svojih redova. Pod nadzorom nebesko-plavog stručnog stožera vježbaju sedmorice igrača na probnom radu, od ranije Tadić, Sikira, Damjanović, Vidović i Posinković, a od ovog tjedna i dvojica stranaca, Nigerijac Ozoh i Austrijanac Weber. Obojica su napadači, uz napomenu da je Ozoh u jučerašnjem ogledu protiv Orašja postigao jedini pogodak za Cibaliju, završilo je 1-1. Tih 90 minuta ipak je premalo za konkretniju sliku o njihovim mogućnostima. Mogu reći da određene kvalitete posjeduju definitivno. Jako kratko vrijeme da bi donijeli neke definitivne procjene, ali morat ćemo ih donijeti vrlo brzo, tako da vremena nema. Poslije sutrašnjeg dana definitivno ćemo imati sliku jasniju i moramo donijeti odluku da li ići u njihovu registraciju. Spomenuti nigerijsko-austrijski dvojac bit će pod povećalom još i u novom sutrašnjem kontrolnom dvoboju. Protivnik dolazi iz trećeligaškog okruženja, ali nisu Belišćani, kako je ranije najavljeno, nego Antinjani. Pa evo, nažalost, nama je otpala utakmica sa Belišćem, ali evo, uskočio Antin. Imali smo tu problema, trebali smo igrati utakmicu s Belišćem u Vinkovcima, ali evo, nemoguće organizirati utakmicu. Uskočio Antin koji je on u svojoj općini organizirao utakmicu, tako da ćemo sutra odigrati s Antinom. Početak tordinačke utakmice između antinskog trećeligaša i vinkovačkog drugoligaša zakazan je u 14 sati. Osim toga, Cibaliju do početka proljetnog dijela sezone očekuju još utakmice protiv Čepina u Čepinu, na programu je u srijedu, a u subotu 21. veljače Cibalija će u generalnoj provjeri uoči proljetnog nastavka prvenstva ugostiti PMFC iz Pečuha.